Od dana osnutka u lipnju 2012. godine, humanitarna udruga Fra Mladen Hrkač pomogla je više od 7.000 osoba na liječenju daleko od doma, iz svih krajeva Hrvatske i Bosne i Hercegovine i inozemstva, i to neovisno o njihovoj dobi, vrsti oboljenja, spolu, nacionalnoj i vjerskoj pripadnosti te socijalnom statusu. Svakoj oboljeloj osobi i članovima obitelji potpuno besplatno udruga pruža administrativnu podršku tijekom liječenja i dom u blizini bolnice. Smještajni kapaciteti prilagođeni su oboljelim osobama i osobama s invaliditetom i opskrbljeni su svim prehrambenim namirnicama, higijenskim i kućanskim potrepštinama, kuhanim obrocima te kućanskim aparatima. Udruga sufinancira troškove prijevoza za najranjivije skupine korisnika. Osim toga, korisnici primaju psihološku i duhovnu podršku, te se organiziraju razne terapije, kako bi njihov oporavak bio što brži i kvalitetniji. Oboljeloj djeci iz školske dobi volonteri pomažu u nadoknadi školskog gradiva i nastavku njihova školovanja. Udruga je do sada okupila 200.000 fizičkih i pravnih osoba iz cijelog svijeta, korisnika pomoći, volontera, članova, malih i velikih donatora, prijatelja. Svi su oni doprinijeli da slogan udruge "Pomozimo zajedno" uistinu zaživi. Pojedinci i organizacije iz cijelog svijeta dokazali su da zajedništvo pojedinačnih dobrih dijela okupljenih na jedno mjesto rezultira velikim humanitarnim projektima. U kratkom periodu udruga je postala jedna od vodećih humanitarnih organizacija na području Europe. Za svoj transparentan, inovativan i efikasan rad te izvanredne rezultate, udruga je dobila nagradu Europskog parlamenta, Europski građanin. Dodjela nagrade održana je u sjedištu Europskog parlamenta u Briselu i u Hrvatskom saboru. Uz to dobitnik je priznanja Didak, povodom 100. obljetnice akcije spašavanja od gladi djece iz Dalmacije i Hercegovine, te Večernjakovog pečata za humanost. Danas humanitarna udruga Fra Mladen Hrkač djeluje u 6 iznajmljenih smještajnih kapaciteta. Udruga posjeduje 2 smještajna kapaciteta prilagođena osobama s invaliditetom, kao i prilagođeno vozilo za prijevoz osoba s invaliditetom, što ju čini jedinstvenom na ovim prostorima. Udruga je jedina u Republici Hrvatskoj koja ima mogućnost pružiti adekvatan smještaj izvan bolnice za nedavno transplantirane bolesnike, što je čini jednom od vodećih u području pružanja smještaja i psihosocijalne podrške za oboljele osobe i njihove obitelji. Temeljem rješenja Ministarstva za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku, udruga je postala licencirani pružatelj socijalnih usluga, individualne i grupne psihosocijalne podrške odraslim osobama s invaliditetom, te je upisana u evidenciju pravnih osoba i obrtnika koji pružaju socijalne usluge. Pomoć je višestruka, dakle od te materijalne, financijske, a da ne kažem ove psihološke, kada imaš s kim porazgovarati, kada su ti ljudi svi u istoj situaciji, dakle razmijenite svoje priče i to bude onda puno lakše. Kažem da ne znam, u godinama sam već kako bi se snašla i šta bi uradila. Ovo mi je stvarno ko da je Bog s neba anđela poslao. Kako bi mogla pružiti još kvalitetniju pomoć i skrb za još veći broj obitelji na liječenju daleko od doma, udruga je pokrenula projekt izgradnje objekta Dom Fra Mladen Hrkač u Zagrebu. Grad Zagreb dodijelio je udruzi pravo građenja na gradskom zemljištu na adresi Avenija Gojka Šuška u Zagrebu. S ciljem realizacije projekta, humanitarna udruga Fra Mladen Hrkač je u srpnju 2017. godine osnovala Zakladu Fra Mladen Hrkač, čija je temeljna svrha pomaganje osobama koje dolaze na liječenje u Zagreb i članovima njihovih obitelji, poboljšanjem uvjeta smještaja i prehrane kroz gradnju Doma Fra Mladen Hrkač. Na zemljištu veličine 5000 metara četvornih u velikoj blizini najvećih kliničko-bolničkih centara u Zagrebu bit će izgrađen moderan, funkcionalan objekt s potrošnjom energije blizu nule i veličine oko 6000 metara četvornih neto površine, za smještaj osoba koje zbog liječenja privremeno borave u Zagrebu.
Dom Fra Mladen Hrkač omogućavat će privremeni smještaj i psihosocijalne usluge za 220 osoba istovremeno. Dom će se sastojati od prostora za psihosocijalnu podršku, volonterske aktivnosti, njegu i terapiju, te ostalih popratnih sadržaja i 55 smještajnih jedinica različitog karaktera. Izolacijske smještajne jedinice za osobe koje su transplantirale neki od organa i teške onkološke bolesnike, smještajne jedinice za osobe s invaliditetom, smještajne jedinice za karantenu, osnovne smještajne jedinice za sve ostale teško oboljele osobe, smještajne jedinice sa većim brojem ležajeva za boravak obitelji s većim brojem djece od kojih je jedno oboljelo. U okviru doma će se uz smještaj, prehranu i prijevoz pružati psihosocijalna podrška, radne terapije, fizikalne terapije, treninzi i brojne druge socijalne usluge. Sve kako bi se poboljšala efikasnost i brzina izlječenja i omogućio povratak vlastitom domu, sa što manje financijskih i psihosocijalnih posljedica za sve članove obitelji. Projekt je ocijenjen kao projekt od nacionalnog interesa, koji postavlja nove standarde u pružanju socijalnih usluga i terapija na razini cijele Europe i šire. Predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović, Predsjedništvo Bosne i Hercegovine, Hrvatski sabor i Vlada Republike Hrvatske složili su se oko jednoga. Izgradnja Doma Fra Mladen Hrkač doprinosi održivosti i životnom standardu Hrvata. Pomozimo zajedno u izgradnji objekta Dom Fra Mladen Hrkač. Projekt će se financirati preko donacija, humanitarnih akcija diljem svijeta i prijave na natječaje EU fondova i drugih institucija u Hrvatskoj i inozemstvu. Zahvaljujući vašoj podršci, bit ćemo spas i utočište za osobe koje dolaze na liječenje u Zagreb. Ne samo za vaše sugrađane, već za tisuće drugih iz svakog dijela Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Hvala što postajete dio velike plemenite obitelji. Hvala što zajedno s nama postavljate temelje za vjeru u ozdravljenje i bolje sutra. Pomozimo zajedno.